Kako ste vi zadovoljni sastankom i je li ovo danas daje neku nadu i optimizam da bi se napokon moglo nešto, evo samo se priča, problemi ostaju, hoće li se nešto promijeniti, kako vi to vidite? Evo, reći ću vam najiskrenije. Došla sam zapravo s vrlo niskim očekivanjima, dakle, vrlo često imam to iskustvo kad se desi nešto konkretno, kao što su nažalost bili slučajevi femicida, pokušaja femicida. Dakle, krene medijska pažnja, krenu se događati neki sastanci, nešto i bili sam onako. Niskih očekivanja, idemo na sastanak, idemo vidjeti kako ćemo razgovarati. Zapravo sam izuzetno ugodno iznenađena vrlo konkretnim prijedlozima od strane ministra, samog ministarstva, dakle osnivanje radnih grupa, oko vrlo konkretnih prijedloga. Dakle, nismo došli na sastanak gdje su samo organizacije civilnog društva kao praktičarke iznijele čitav niz problema u praksi, nego smo imali priliku na temelju analize vidjeti već prijedlog konkretnih koraka koji su nužni ako nešto želimo mijenjati. I to ne mijenjati na razini idemo promijeniti jedan ili dva članka određenog zakona, nego idemo probati napraviti ozbiljne sustavne izmjene i u zakonodavstvu, ali i ostale izmjene unutar cijelog sustava zaštite žrtava i uključujući žena koju su preživjeli nasilje. Ali evo ministar i sad... Svaka od organizacija koja je bila danas upravo na temelju svoje prakse ima i različite fokuse. Da, svi smo se složili da su nužne zakonodavne promjene i to je upravo sistemske. Iz perspektive ženske sobe, ono na čemu mi stavljamo dosta velik naglasak, to je potreba za sustavnom edukacijom. Ako pričamo o specijaliziranim odjelima i sudovima, odnosno specijaliziranim sucima i sutkinjama ili bilo kojoj drugoj struci, onda tražimo zapravo ozbiljan program edukacije koji bi bio i verificiran, ali i evaluiran, da vidimo da li su edukacije koje postoje zadovoljavajuće, kao što su u nekim drugim zapadnim europskim zemljama prije svega. Dakle, da prestanemo imati sistem da svaku edukaciju zovemo edukacijom, da zajedno vidimo koje su to ključne teme i spoznaje. Konkretno, ako pričamo o femicidu, a ne razumijemo dinamiku femicida i onoga svemu što mu prethodi, njegove uzroke, odnos prema ženama u društvu, ali zapravo temelj, mi ne razumijemo problem. I to je nešto što će se mi cijelo vrijeme suočavamo. Dakle, stvarno je nužno napraviti modele edukacije koji su ozbiljni, koji će biti obavezni, a ne izborni, kako hoće i koje se izabiliziranje da dođe, tako da krenemo raditi nosite konkretne promjene i na toj razli. Dakle, ja bih to rekla malo opet, ako mogu samo se konzušiti. Mi živimo u društvu koje je patriarhalno, gdje se vrlo često prema ženama koje prijavljaju nasilje pokazuje značajna količina nepovjerenja u njihov iskaz. S jedne strane, specijalizirane organizacije znaju da su one ekspertne za svoj slučaj. Dakle, ako neko može procijeniti stvarno opasnost za život, to su one. Ako mi imamo sustav koji a priori smatra da je dovoljno ispuniti papir pojedinačne procjene, jednu na brzinu, zaokruživati nešto, bez da se stvarno čuje njena procjena, bez da se vjeruje žrtvi, onda mi imamo situaciju gdje se rizik za stvarno, dakle, i pitanje zdravlja i života i tijela dovodi u još veći rizik. Ono što je činjenica, ako nemamo edukaciju koja uključuje i senzibilizaciju i razumijevanje konkretne tematike, mi imamo sustav koji može pristupiti izuzetno, dakle, i na način nevjerovanja, ali i na način lakoćenja. Odnosno, još jedan slučaj, onda imamo izjave vrlo neprimjerene od određenih, dakle, predstavnika različitih institucija, koje šalju još dodatnu poruku javnosti koja je apsolutno neprimjerena kad pričamo o nasilju nad ženama, koji još opet dodatno minimaliziraju problem i ne uzimaju cjelokupnu situaciju onoliko ozbiljno koliko ona je.